To je taj Messi killer, pogledajte loptu kako je učin uspao sa lopte. Messi, onda Messi potkapao loptu ovde, poredu, preko Uge, Ljorisa i sjajno. Messi, Lionel, za tebe voliš Pele, nema druge riječi. Ali pogledajte sve situacije, Messi ima istorija kako je potkapao loptu. Preko golmana, kako ga nije ni Bog dao. Ajde.